O problemima sa VSTS-om govorila je pred parlamentarnom istražnom komisijom za utvrđivanje stanja u pravosuđu BiH i Božidarka Dodik, sudija Vrhovnog suda Federacije BiH. Najveći problem BiH pravosuđa je Visoki sudski i tužilački savjet, smatra sudija Vrhovnog suda BiH Božidarka Dodik. Ona tvrdi da je upitan integritet članova VSTS-a te da se ta institucija, kako kaže, odvojila od stručne zajednice. Problem je što ne poštuju zahtjeve sudija i tužilaca, što nema komunikacije i što se imenuje nestručan kadar. Kako je moguće da u Vrhovni sud dođe sudija koji nije sposoban da radi taj posao? Kako je moguće da u kantonalni sud bude imenovan sudija koji, iz čije presude se jasno iščitava da ne vlada ni osnovnim postulatima krivičnog prava? Meni se nameće logičan zaključak da nešto u sistemu imenovanja nije kako treba. Da li je to pitanje možda i političkog utjecaja na VSTV, čega ne bi smjelo biti. Božidarka Dodik tvrdi da su sudije i tužioci nezainteresovani za popravljanje stanja u pravosuđu jer su, kako kaže, opterećeni normama koje je nametnuo VSTS. Cilj je, tvrdi ona, kvantitet, a ne kvalitet. Svaki sudija, svaki tužitelj zbog toga će uhvatiti predmet, ne znam, na općinskom sudu, recimo šumske krađe ili na kantonalnom sudu, teške krađe, da bi iskazao normu, neće uhvatiti predmet korupcije. Jer ne može. Jer ne može, radeći na predmetu korupcije, iskazati normu koja mu se zahtijeva od VSTV-a. Za sudiju Božidarku Dodik problem je i zakonodavni okvir u BiH koji dovodi u pitanje opredjeljenost BiH za borbu protiv korupcije. Vi znate da je 2014. godine stupio na snagu Zakon o suzbijanju korupcije i organiziranog kriminala u federaciji. Sad je 2020. godina, taj zakon još uvijek nije u primjeni. Sve navedeno, smatra sudija Božidarka Dodik, dovodi do opravdanog nepovjerenja javnosti u BiH pravosuđe.